Biljka po biljka, korak po korak mijenja se svijest o važnosti zaštite okoliša u Kombisu. Nakon preseljenja na novu adresu, u Kombisu su odlučili priključiti se globalnoj akciji Sad za planet Zemlju. Mi smo odlučili donirati, pokloniti svim našim susjedima u zgradi zaposlenicima oko 800 biljaka koje smanjuju štetno zračenja. Tako da time želimo pokazati da imamo svijest o tome kako klimatske promjene utječu na sve nas. I drugo, isto tako, svi djelatnici Kombisa će sutra u svojim domovima u trajanju od sat vremena ugasiti, sva svjetla. Jer svjesni su koliko je važno ostaviti zdrav planet budućim naraštajima. Kombis već dugo sudjeluje u takvim društveno korisnim akcijama, tako da smo tijekom godina, čistili park prirode Medvednica, čistili smo Jarun i ove godine planiramo 1 ili 2 takve slične akcije. Uz brigu o okolišu tu je i ona o zaposlenicima koji u novom prostoru imaju svoju zen oazu. Tako da smo i nove prostore pokušali urediti u smislu da potiče well-being, kreativnost, inovativnost, timski rad. A upravo i timskim radom možemo pomoći planetu Zemlji.